Varaždinska biskupija proslavila je 20. obljetnicu svečanim euharistijskim slavljem koju je predslavio varaždinski biskup Josip Mrzljak. Na početku slavlja podsjetio je kako je prije 20 godina sveti papa Ivan Pavao II. Osnovao Varaždinsku mjesnu crkvu odvojivši je od Zagrebačke nadbiskupije. S posebnom radošću sjećamo se tog događaja, ali i svih 20 godina života i rasta ove još uvijek mlade crkve. Sve vas pozivam da po ovoj euharistiji pokažemo duboku zahvalnost Bogu od kojeg dolazi svako dobro, poručio je monsignor Mrzljak. Povodom velike proslave pročitana je i čestitka svetoga oca pape Franje varaždinskom biskupu te svim vjernicima Varaždinske biskupije. Iako zbog bolesti nije bio prisutan, kardinal Josip Bozanić, zagrebački metropolit, poslao je svoju homiliju vjernicima povodom 20. obljetnice Varaždinske biskupije, a koju je na svetoj misi pročitao zagrebački pomoćni biskup Mijo Gorski. Slaveći ovu obljetnicu, ne vraćamo se na neku odluku donesenu u uredu i udaljenu od života ljudi. Nije to ni pogled unatrag koji se zaustavlja u prošlosti, zanemarujući brazdu koju je Bog nama povjerio, već usmjeravanje pogleda prema budućemu. Ovo je zahvalni spomen koji povezuje, koji prepoznaje polazišta, životnu snagu i postaje hoda u povijesnom tijeku. Postojanje biskupije važno je za život vjerničke, ali i društvene zajednice, istaknuo je kardinal. I dalje će crtu obzora nad Varaždinom označavati tornjevi varaždinskih crkava i spajati sve krajeve ove biskupije sa srcima ljudi koji isto vjeruju i za istim teže. I susreta će se u ovoj majci, crkvi cijele dijeceze, katedrali posvećenoj blaženoj djevici Mariji, koje su posvećene i tolike crkve i kapele u Varaždinskoj biskupiji i kojoj se iskrenom pobožnošću povjerava podravska, zagorska i međimurska duša hrvatskih ljudi. Homiliju je zaključio zazivom Božjeg blagoslova s posebnom molitvom za zagovor Presvete Bogorodice Marije, Majke Crkve, Svetog Josipa, zaštitnika Hrvatske, te biskupijskih zaštitnika Svetog Marka Križevčanina i blaženog Alojzija Stepinca. Slavlje u Varaždinskoj katedrali uznesenja blažene Djevice Marije uveličali su i Želimir Puljić, zadarski nadbiskup i predsjednik Hrvatske biskupske konferencije, Đuro Hranić, đakovačko-osječki nadbiskup i metropolit Slavonske metropolije, Antun Škvorčević, požeški biskup, Jure Bogdan, vojni ordinarij u Hrvatskoj, Tomo Vukšić, vojni ordinarij u Bosni i Hercegovini, Jura Jezerinac, umirovljeni vojni ordinarij, zatim biskupi Zagrebačke crkvene metropolije. Brojni svećenici Varaždinske biskupije te ostali redovnici, redovnice i vjernički puk Varaždinske biskupije. Velebnom izvedbom zbora i simfonijskog orkestra HRT-a pod vodstvom maestra Anđelka Igreca dodatno je obogaćen program obilježavanja 20. obljetnice Varaždinske biskupije. Svoju su raskoš talenata pokazali i solisti svjetskoga glasa Varaždinka Monika Cerovčec te Nikolina Virgej Pintar. Varaždinska publika imala je priliku uistinu se kulturno i duhovno obnoviti, budući su na rasporedu bila dva vrhunska glazbena komada. Posvećenje kuće Ludviga van Beethovena te praizvedba autorskog dijela maestra Anđelka Igreca Quattro Pezzi Sacri.